Dakle, ukratko, u zadnjih godinu dana dogodile su se velike promjene, prije svega od priprema za izbore, zatim smrti pokojnog predsjednika pokojnog Milana Bandića, nakon toga predizborna kampanja u kojoj je draga kolegica Jelena Pavičić-Vukičević preuzela odgovornu dužnost da se kandidira na izborima i po našoj procjeni postigla dobar rezultat sa 5 mandata u gradskoj skupštini nakon svega ovoga što se dogodilo u političkom diskursu, političkom prostoru i ozračju u gradu Zagrebu. Nakon provedenih izbora, kažem, prošli smo kako smo prošli, ljeto je došlo, uzeli smo jedan time out da se sredimo i konsolidiramo misli i nakon toga se pojavila potreba za biranje novog čelništva stranke. Ja osobno dosta sam razgovarao tijekom ljeta sa mnogima u stranci i izvan stranke, koji su me uvjeravali da bih u jednom periodu mogao, obnašajući mjesto predsjednika, pomoći tranzicijski period. To govorim zbog toga što sam ja u relativno poznijoj dobi. Dakle, ne očekuje se početak političke karijere u dobi od 70 godina. No, obzirom na moje dugogodišnje stručno i političko iskustvo, kako u trgovačkim društvima, tako u tijelima predstavničkim, tijelima izvršne vlasti i u stranci, da kako nisam mogao odbiti ponudu da se prihvatim i da prihvatim taj izazov da budem na čelu stranke. Ono čime ću se prije svega rukovoditi u konsolidaciji kadrovskoj pa djelomičnoj financijskoj stranke su principi filozofije političkog marketinga kao temelja i oslonca u organizaciji cjelokupnog političkog proizvoda s kojim želimo nastupiti na političkom tržištu, dakle u konačnici na izborima, s jedne strane, a s druge strane na privlačenju, kada budemo definirali taj proizvod, privlačenju novih članova, prije svega mlađe kategorije, mladih, spremnih da se uključe u rad i u izazov u smislu boljeg organiziranja života i rada u svojoj sredini. Bilo da je riječ o mjesnom odboru, gradskoj četvrti, gradu Zagrebu, općinama u županiji ili samoj županiji. Dakle, prst sudbine je upravo uprt u mene, dobio sam sad tu šansu. Mislim da većina članova, pogotovo ovdje svi koji su bili na izbornoj skupštini, jer osjeća se to u zraku, dijeli zadovoljstvo samim tim činom što sam se prihvatio te odgovorne dužnosti,
Nadam se da ću je opravdati, a vrijeme će pokazati koliko sam sada u pravu u tom svom nadanju.